prikazan kao ishodište velikog zla. Nažalost, i poslanici sedme sile većine inostranih informativnih kuća, kao i brojne delegacije međunarodnih nazovi demokratskih institucija, a kojima smo bili itekako dobri domaćini, doprinijeli su u velikoj mjeri stvaranju negativne slike o našem gradu. Obmanjivanje svjetske javnosti naročito je postalo intenzivno nakon emitovanja signala televizije Banja Luka. Po sistemu napad je najbolja odbrana, tražeći krivce u nama, sami su otkrili svoje zločinačke namjere s jasnim ciljem da u Banja Luci izazovu međunacionalne sukobe širih razmjera. Samo u proteklih nekoliko dana hrvatska glasila su u više navrata emitovala vijest da je u centru Banja Luke otvoren logor u kome se zlostavljaju i ubijaju mladi Hrvati i muslimani. Nisu izostale i laži da se u Banja Luci siluju Hrvatice i muslimanke, te da pripadnici Vojske Republike Srpske svakodnevno opsjedaju sjedišta Karitasa i Merhameta, sprečavajući tako rad ovih organizacija. Mogu reći da je meni kao građaninu Banja Luke to nepoznato. Mislim da ne biste drugčije čuli ni pripadnika tih nacija i naroda u Banja Luci, koji nisu zatrovani takvom propagandom. Mislim da se ne može govoriti o nikakvom logoru, ali ako misli na nekakvu getoizaciju stanovništva, onda bih mogao da kažem da je riječ zapravo o getoizaciji koja je proizvod spoljnih pritisaka i vojno-političkog djelovanja svijeta Hrvata i muslimana i da u toj situaciji smo faktički ovdje svi u nekakvom getu. Nek dođu pa se uvjere, ima li nema? Nema. Kako će biti? Sve smo ih pustili, hodaju ovdje kao i svi ostali građani. Kako će biti? Ne budu ovdje, vide kako se živi u Banja Luci i kako slobodno hodaju, bolje i slobodnije nego što mi hodamo. Ja sam Hrvatica, normalno živim, radim, stanujem, živim kao i svi ostali ovdje građani i ne vidim nikakve razlike. Kažu da se dešavaju i svakodnevna ubistva pripadnika ta dva naroda, kao i silovanje žena. I stvarno to ne vjerujem jer, kažem, ono što mislim da to neki pojedinci ako to pričaju, ali to nije sigurno tačno jer bi se to ipak i znalo kome se to dešava. Sam muslimanka. Pogledajte me, ja sam izišla u grad, šetam, još uvijek radim na svom radnom mjestu. Moja djeca idu normalno u školu, za takve logore nisam čula. Mislim da u ovoj Banja Luci treba biti ljudi koji znaju šta je propaganda, a šta znači živjeti sa narodom i uz narod. A ovog proljeća čini se da je Banja Luka ljepša nego ikada do sada. Iako izloženi neviđenim pritiscima međunarodne zajednice, srpski narod u Krajini, što se kaže, ostao je čista obraza i pred narodom i pred Bogom. A Banja Luka i Banja Lučani cijelom svijetu poručuju da je ovo grad i dalje otvoren za svakog dobronamjernog čovjeka.